dragi Hrvati, poštovani župljani i cijenjeni prijatelji. Hrvatska katolička župa Majke Božje Bistričke u Kalgariju danas slavi svoju 50. obljetnicu temeljenja. Ovom svetom misom zahvalit ćemo Bogu za ovih 50 godina, za ovaj zlatni jubilej i moliti za sve župljane žive i mrtve. Zato mi je velika čast da danas mogu pozdraviti ovdje nazočne biskupe, monsignora Juraja Jezerinca, umirovljenog vojnog biskupa Republike Hrvatske. I našega mjesnog biskupa, mons reverenda Fredrik Henrija, emeritus biskup Kalgarija. Pozdravljam velečasnog doktora Tomislava Markića, nacionalnog ravnatelja. Monsignora Don Ivana Vuksića, hrvatskog svećenika iz Oakvilla i delegata za hrvatske pastoralne djelatnike u Kanadi. Dujo Bobana, hrvatskog svećenika iz Vancouvera i nekadašnji župnika u ovoj župi. Oca Mihajla Polanča, ukrajinskog katoličkog svećenika iz Edmontona. Fra Mogomira Kikića, hrvatskog svećenika iz Viktorije. Padar Đona Nemanić, župnika župe Svetog Mihovila u Kalgariju. Padar Štefana Ganović, bolničkog kapelana. Padara Klova Lima, bolničkog kapelana. Padar Bila Stevensona i Johna, koji nije došao danas maske, ali ispričao se, pozdravio i njega. Također ispričao se i padar generalni vikar John Schuster, a i njega ću mi pozdraviti. Ovdje je naš džakon Michael, pozdravio našega džakona. Pozdravljam i veleposlanicu Republike Hrvatske u Otavi, gospodičnu Maricu Matković. Predstavnike hrvatskih klubova, hrvatskih udruga. Poseban pozdrav djeci i mladeži, te bolesnima i nemoćnima. Pozdravljam sve župljane, vas vjerni i voljeni hrvatski puči. Pozdravljam i sve naše prijatelje Kanađane, danas ovdje nazočni. Pozdravljam. Na kraju želim svima župljanima čestitati 50. obljetnicu naše ove župe ovdje, Majke Božje Bistričke, i svima želim dobrodošlicu da u današnju svetu misu. A sada bih zamolio našega monsignora Juraja Jezerinca, biskupa, da započne sveto eukaristijsko slavo. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. Draga moja hrvatska braćo i sestre, zahvalim vašem dragom svećeniku, župniku, Domino Vladiću, na riječima dobrodošlice koje on uputio svima nama. Dear brothers and sisters, at the beginning of this holy celebration, allow me to address you all Croatian people and all parishioners. Special greetings to Bishop His Excellency Monsignor Fred Henry, Emeritus Bishop like me, who is great friend of the Croatian community.
when Croatian people came to this country, the Canadian Catholic Church received them with an open arms. I am thankful, first of all, you, Your Excellency Bishop, and clergy who received my Croatian people with an open heart. Once again, thank you for coming here to celebrate 50 years of this parish. May God bless you all. A sad za srca pokajmo za svoje grijehe, da bi naša molitva bila draga, mila Bogu. Dušu moju. Gospodine, Dujo Boban, prijatelj,
ranije i dolinom srti proći, zna se ne bojim, jer ti si sa mnom. Tvoj štab i palica tvoja utjeha su me. Trpezu predavnom prostireš, na oči dušmanima moje. Uljem mi glavu mažeš, čaša se moja predjeva. Dobrota i milost pratit će mene u sve dane života moga. U Gospodnjem ću dobro prebivati kroz dane moga. Započeti riječima psalmiste, ovo je dan što ga učinio Gospodin,
zato radimo se i veselimo u njemu. Draga moja braćo i sestre, prošlog jedna zasjedala je Hrvatska biskupska konferencija u Zagrebu. Na zasjedanju su bili naši biskupi i isto tako i naš kardinal Bozanić. I kad se čuli da je ovdje, oni su prinijeli svima vama pozdrave i želje za dani duhovni napredak ove vaše župe. Draga moja braće i sestre, vaša župa je ustanovljena 12. listopada 1960. godine. Nju je osnovao prazvonko Radošević, a danas njome upravlja vaš dragi svećenik, prečasni Domin Vladic. Nakon Drugog svjetskog rata, kad su komunisti došli na vlast, mnoštvo našega svijeta otišlo je preko oceanske zemlje i sve bogatstvo koje se sobom podnijeli, bila je vjera njihova, domoljublje i želja da budu slobodni ljudi. Kad sam kao svećenik bio u Torontu, jedan mi je župljanin za vrijeme blagoslova obitelji rekao: "Pater, pogledaj ovaj križ." Kad sam odlazio od kuće, tata mi je rekao: "Sinko, nemam novaca da bi ti platio put. Umjesto novca daću ti ovaj križ koji je ostavio meni moj otac. Ne stidi se križa, ne stidi se Boga crkve i svoga naroda. I kad ti bude teško, pogledaj ga i on će ti dati snagu." I doista, vjera me održala i križ mi je dao snagu, rekao je taj županin meni i solonske župe. Draga moja braća i sestre, Domovinska crkva slavila je svoje svećenike našim ljudima koji su otišli u strani svijet, da ne izgube svoje ljudsko i kršćansko dostojanstvo. Tako je bilo s ljudima koji su dolazili na područje Calgaryja. Nisu ostali bez svoga duhovnog pastira. U Calgary dolazi prazvonko Radošević, on je bio prvi župnik i utemeljitelj Hrvatske katoličke župe, koja je utemeljena, kao što rekao, 1960. godine. Svećenik Franjevačke splitske provincije, Dujo Boban, koji je ovdje, koga dobro znamo, po dolasku u Calgary, zajedno sa vjernicima, započe gradnju nove crkve. 2. kolovoza 1981. godine, crkvu je blagoslovio kardinal Franjo Šliper i posvjetio majici Božjoj Bistričkoj, koja je Hrvatskoj najvažnije nacionalno svetište Majke Božje. Mjesta crkva izašla nam je u susret, da nam je otvorila ne samo vrata svojih crkava, nego i svoja srca. On nas je primila kao svoju djecu, što je posebno zahvaljeno, posebno u ovom trenutku. Braći i sestre, 50. godišnjica župe nije tako veliki broj, ali zato se puno toga dogodilo. Posebno na organizacijskom, duhovnom i vjerskom planu ove župe. Ko da opiše svećeničko djelovanje, pouke za krštenja, vjenčanja, pripreme za krizme, oproštaje od najmjeri kad ste ispraćali na posljednje počivalište. Ko da se ne sjeti toliki dobri ljudi i djela, što ste i kao zajednica učili za dobro ove župe, posebno dragog vam hrvatskog naroda u domovini. Ko da se ne sjeti toliki divni ljudi koji su sebe ugradili u ovu vašu župu, vašu zajednicu i svjedočanstvom vlastnog života, to su potvrdili. Ko da se ne sjeti toliki inicijativa što ste ih pokrenuli ovdje zajedno sa svojim svećenicima, kako bi Hrvatska župna zajednica bila što prepoznatljivija u ovoj zemlji. Tu mislim prije svega na obnovu vjerskih vjerskoga života, osnivanja Hrvatske škole, učeći hrvatski jezik, povijest, zemljopis, te pjevanje, pohađajući vjeronav, negojući tako hrvatsku kulturnu baštinu s kojom bi se ponosili mnogi veliki narodi, kad bi imali tako bogatu baštu kao što ima hrvatski narod.
Rekao sam, braću i sestre, da je Domovinska crkva slala svoje svećnike, da ljudi naši ne izgube ono najvrijednije, a to je vjera naša, koja nas je tijekom stoljeća jačala i sačuvala sve do danas. Draga moja hrvatska, braću i sestre, draga moja mladost i draga djece, crkva po svojim svećenicima nastavlja Isusovu misiju na vječno kraljestvo Božje, što ga Isus donio nama i zadužio nas da ga živimo i da kušamo njegovu snagu i njegovu ljepotu. To kraljestvo Božje, o kojem govori Isus, u stvari je govor da nas Bog ljubi i želi da budemo sudionici njegove ljubavi u svijetu. Kraljestvo Božje jesu novi odnosi među ljudima kao braćom, a s Bogom kao očevskim ljudima. To je znak velikog Božeg povjerenja u nas kršćane. A Papa Benedikt XVI kaže, kraljestvo Božje jest, znači, Bog postoji, Bog živi, Bog je među nama. On djeluje u svijetu i danas. Apostol Pavao će reći, u njemu živimo, bit ćemo se i jesmo. Stoga je veoma važno poznavati Sveto pismo. Sveti Jeronim kaže, nepoznavanje Svetoga pisma znači nepoznavanje Isusa Krista. Zato je Papa Benedikt XVI između ostalih, među prvima napisao knjigu o Isusu Kristu. I on piše u naslovu te knjige Jeremije, da kršćani najprije upoznaju Isusa Krista, najprije njega. Jer kako će neko voljeti i ljubiti nešto, ako on prije toga nije ga upoznao. I zato kroz Sveto pismo, znate ko mi govori? Isus Krist, Božja riječ. On ima silnu snagu našem životu, silnu snagu. Jedna ljudska riječ je jako važna, kažu mi hrvatski branitelji. Neki nije bilo to pola godine kod kuće, bili su nam vojsnici, braneći dom i domovinu. Kad sam dobio pismo moje supruge, moga djeteta, moga oca moje majke, i kad sam ja to pročitao, nisam bacio. Ja sam spremio to pismo, kad mi bude teško, opet ću ga otvoriti, jer mi to pismo moje supruge, moga djeteta, dakle moga oca jako puno znači. Drago moje braće i sestre, ako je toliko snažna ta ljudska riječ, toliko je te snažna božanska riječ, Božja riječ. I zato je jako važno poznavati Sveto pismo. Koliko važno slušanje riječi Božje, ili se iz pisma apostola Pavla koji piše svom učeniku Timoteju. Propovijedaj riječi Božju, budi uporan, bilo to zgodno ili nezgodno, uvjeravaj prijeti, zapovjedaj sa svom strpljivošću. A u poslanici Rimanima piše, kako da povjeruju onoga koga nisu čuli, kako da čuju bez propovjedanja. Bratje i sestre, dragi mladi, kako je to glavno poslanje svećenika navijestiti kraljestvo Božje. Da naši vjernici ne bi bili prikraćeni u navještenju kraljestva Božjega, Domovinska crkva pobrinula se šarujući svoje svećenike među naše iseljenike. Tako je došao vaš svećenik, prečasni župnik Domin Vladic. Možda bi bilo njegov ljepši u domovini, ali je odlučio na poziv domovinskog biskupa i zov iseljenih Hrvata biti s vama da vam bude na usluzi u pružanju duhovne pomoći koja se zove evanđelje. Draga moja braće i sestre, i sam često služio prispodobama u svojim poukama i svakog našeg života kako bi ta riječ Božja bila što razumljivija tada čovjeku. To također vrijedi i za današnje evanđelje. Obraćaju se svjetinskim glavarima i starješinama naroda, Isus je svoju pouku započeo riječima, kao što smo čuli, kraljestvo je nebesko.
kao hladeni grad pripravi svatu silu svome. Nije teško zaključiti o čemu se radi, u kojem je to gradu riječ, u kojem to sinu riječ. Grad koji je pripremio gostu svome sinu jest Otac nebeski, a tiju je korist priprema gozba, a to je sam Isus Krist. Ta se prva gozba koju je grad pripremio svome sinu održala na veliki četvrtak. Sveti Ivan kaže da nas je Isus ljubio do kraja, a to znači da je ne samo umro za nas na križu, nego je ostao da je s nama pod prilikama kuhaj vina. I zato je izgovorio riječi, uzmite i jedite ove tijelo moje koje će se za vas predati. A nad vinom, ove čaša moja koja se za vas proljeva, ovo činite meni na spomen. U prvoj prispodobi današnje evanđelja riječ je o pozivu, što ga je grad uputio preko svoje sluge da dođu na svadbu. Bog i danas poziva svoje na gostu. No mnogi se nisu odazvali, veli Isus, što više, za njih navješte kraljevstva Božega nešto sporedno, nešto nevažno. Zar se to danas ne događa u crkvi? Unatoč progona, ocrnjivanja, odbacivanja, crkva ne odustaje od navještanja riječi Božje, nego je dalje uporno navješta kraljevstvo Božje, bilo to zgodno ili nezgodno, kao što kaže apostol Pavao. U drugoj prispodobi evanđelist Matej upozorava da među pozvanima koji su nazvali ima jedan koji je bez svečanoga ruha. Jedan bez svečanog ruha. To su nazovi vjernici koji govore Gospodine, Gospodine, ali ne čine volju Otca Nebeskoga. Isus kaže za njega da je bio na kraju bačen van u tamu gdje će biti plać u škrtu zubiju. To je silna poruka. Draga moja hrvatska braća i sestre, draga hrvatska mladež i draga djeco, imati na sebi svatbeno ruho koje govori Isus Krist, znači živjeti u milosti Božoj. A milost Božja je prema riječima blaženog kardinala Alojzija Stepinca neprocjenjivo blago za svaku dušu, jer pomoću milosti Božje koje nas zaslužuje Isus Krist, uzrišemo se ni više ni manje do časti da budemo prijatelji Božji. I zato kaže Isus, vi ste prijatelji moji. Draga moja braće i sestre, čovjek može iz vana pripadati crkvi, ali ako ne živi svoju vjeru, može biti za ovaj izgubljen. Stoga Isus završava svoju prispodobu riječima, mnogo je zvani, a malo je izabrani. U tom duhu pisao je svoje vremenoj blaženi kardinal Alojzije Stepinac. Pisao, znate kome? Isirenicima. I on piše ovako, ostanite, dragi vjernici, pod svaku cijenu, pa ako treba u cijenu života, vjerni katoličke crkvi, kojima na čelu Petra, papu za poglavara. Vi ne biste bili dostojni imena svojeg Otaca, kad biste se dali potrgnuti od pećine na koje Krist sagradio svoje crkve i nastavlja. Kad je riječ o svjedočanstvu, naši ljudi kao vjernika vani. Nema veće ljubavi, nema većeg patriotizma prema domovini, nego svuda i svakdje živjeti poštenim životom. Sigurne temelje ne stvaraju bojice, radnici lopovi, nego marevi i pošteni ljudi. Braće i sestre, gdje god idem, a često putujem, uvijek mi kažu biskupi sve najveće u Hrvatima. To je obveza naša, kao što kaže papa Ivan Sveti Pavao II. Kad je bio u Hrvatskoj, to je velika baština vaša, ali čuvajte tu baštinu. Vi ste na taj način pravi ambasadori Hrvatske domovine. Najbolji ambasadori Hrvatske domovine. Ono što neki prebacuju, vi ćete demantirati svojim životom.
Drago moje braće i sestre, vratimo se ponovo tvoje župi i njezove budućnosti. Slavit ću danas 50. obljetnicu župe, mora svoj pogled usmjeriti na početke njezinog djelovanja rada. Ovo je prilika da se zahvalimo najprije dobrome Bogu, od koga dolazi svako dobro. Ovo je prilika da uočimo sve ono dobro koje vas je međusobno povezivalo i tako utvrštivalo našu vjerničku zajednicu, kako bi poučeni iskustvom nastavili dalje graditi svoje vjerničko i hrvatsko zajedništvo. Ovo je prilika da zahvalimo svima, posebno našim pokojnima, na svjedočanstvu vjeru. Ovo je prilika da svoj pogled usmjerimo prema budućnosti. I što vidimo? Vjera nas je očuvala. Stoga njegujte i dalje vjeru svojih očeva i majki. Vi ste gradili ovu crkvu, braće i sestre. Mnogi su ovdje među vama. Da budu draga mjesta okupljena vaše djece i vaših pokoljena. Neka to bude i buduće. Stoga stavljam na srce posebno. Prvo, Sveta misa, neka bude središte vašeg osobnog života, posebno nedjeljno. Ne može se neko nazvati vjernikom i kršćaninom koji zanemaruje svetu misu. Drugo, njegujte molitveni život. Neka ne prođe dan bez molite, barem kratko, barem kratko, jer to ne moli, on je brzo gotov. Riba ne može živjeti bez vode. Krštenik ne može živjeti bez molitve. Treće, posvetite pažnju svojim bolesnicima i starim ljudima. Dragi mladi, nemojte ih zanemariti. Tatu i mamu jede vagu. Nemojte. Poštujte svoje roditelje. Budite im zahvalni. Puno su pretrpjeli u svom životu. Najteže je bilo kad su napuštali sa suzom u oku svoj domovinu i svoj dom, svoje najmenije. Zašto su otišli? Da vama bude ljepše. Tu njihovu žrtvu cijenite. Međusobno se povezujete, posebno vi koji se hajte i dupete person. Vi se više ujedinjujte, povezujte međusobno. Uvijek se pitajte što vi kao mladi ovog mjesta, ove lijepe zemlje možemo učiniti za naš narod i za našu domovinu. Mnogi se mladi ujedinju u drugih zemalja, zašto ne bi i vi? I zato na kraju zahvaljujem vašem dragom svećeniku prečasnom Domin Vladiću na svemu što čini za vas. Budite mu suradnici, svatko na svoj način. Tako bi bilo lijepo da bi ovako u velikom broju se okupljali i u buduće ne samo na ovaj dan. Stoga je za očekivati da ćete još sa velikim žarom surađivati sa svojim svećenikom i učiniti sve da ova hrvatska župa u Calgariji i dalje živi, raste, kako bi buduće slava svoje godišnjice i svoga osnutka. Vjerujte mi, dok je srca ljubavi prema crkvi, prema domovini, tu vrijedi ona Matoševa, dok je srca, bit će i Hrvatska. Slavit će danas 50. godišnjicu župe, koja je posvećena majici Božoj, molimo molitvu, koju je blaženi Stepinac molio 1935. godine na Mladoj Bistrici. Ja ću prvi ponoviti, a vi ponovite zajedno sa mnom. Mario, majko Isusova i naša. Mario, majko Isusova i naša. Ti, Gospo, kraljice Hrvata. Ti, Gospo, kraljice Hrvata. Mi ti obećajemo. Mi ti obećajemo. Da ćemo ostati vjerni. Da ćemo ostati vjerni. I iskreni štovatelji. I iskreni štovatelji. Vjerni dok budu žuborali od otočići naši. Vjerni dok budu žuborali od otočići naši. Vjerni dok budu šumine rijeke naše. Vjerni dok budu šumine rijeke naše. Vjerni dok se bude mijenjalo sinje more naše. Vjerni dok se bude mijenjalo sinje more naše. Dok se budu
naše. Dok bude mirisano cvijeće domovine naše. Tako neka bude. Amen. Oh,
sestre, da mnoga si vas da za koga ugodna pogodu se vam uđemo. I mi je gospodin žrtvo iz svoje ruku, na palu slavu svojega imena, i na koji s nama i čitavo svoje srednice. Vremi gospodine, molite, prinose svojim vjernika, na tvoj svetoj službi prijedemo nebesku slavu, po Kristu gospodinu na naše. Svetih sabere u jedno.
spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio u ljubavi zajedno s papom Franjom, biskupom Viljamom, ovdje nazočnim biskupima Jurajom i predmetom i sve okolnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usluše u nadim skrznuća i svih koji preminuše u tvom smilovanju, privedi svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da sam nećemo biti sudjelici vječnog života, blaženo Bogorodice Djevice Marije, blaženim Josipom njezinim zajednicom, blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, jedinstvo svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Na sada ću moliti molitvu Gospodinu koji nas je naučio sam Krist Gospodin, a nas su naučili, nas su prijeli, naši dragi Oče i Majke. Molimo je pjevajući. Oče naš, koji jesi na nebesima, thank you.
špjevom i krvi svoga Sina. Ne da poznemo bio među božanske narodi, to te molimo o Kristu, Gospodu našem. Amen. Poslušajte malo iz svoga Sina. Na kraju, hvala lijepa biskupu monsignoru Juraju Jezerincu i našem lokalnom biskupu Predriku Henu. Hvala svima vama koji ste danas došli da proslavimo ovu 50. obljetnicu naše župe. Svima još jedan po iskrene čestitke, hvala sponzorima, pokroviteljima, pojedinosti imate u bulletinu, a više ćemo imati za vrijeme nakon ručka informacija u Koranju. Pa svi ste dobroći, hvala lijepo. Kako je lijepo kada smo mi kao svjetljici blagoslovama, a vi isto tako blagoslov svom župniku. Ja zahvalim još jedan puta vašem dragom svećeniku, pa budite blagoslov jedni drugima, kako bismo slavili možda i druge velike obljetnice. Budite blagoslov jedni drugima. Budi me Gospodnje blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Vi ste svijeće ove župe, posebno naše mladi. Posebno mlade pozdrava. Vi onda ste ti, Juli, Peristala, Svetu, Jobote, Svetu, Juli, Tihameli. Budi me, Gospodnje, blagoslovljeno. Ostane i do mi. Pomoće naša mjero Gospodina. Koje se stvorio i blagoslov Boga se mogućega Otca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i oslao vas da s vama. Amen. Idite radosni u miru. Amen.